vaše mobilne uređaje provjerit da li su tiho, tako da nas ne ometaju u predavanju, a ja vas onda molim da zatvorite oči i da slušate ono što vam govorim srcem. Dakle, ja ću vam čitat i tumačit riječ Božju, i da bi ta riječ Božja u vama ostvarila željeni učinak, a to je prosvjetljenje, i onda snagu oslobodila za promjenu u skladu s onim što ste spoznali. Vi nju morate primiti ne samo razumom, nego i srcem. Prema tome, morate otvoriti srce tako što žudite iskreno da vam se Otac obrati. Stoga zanemarite moje prisustvo u sobi i pokušajte zamisliti da nije čovjek koji vam govori, nego Duh Božji kroz njega, a na meni je da uspostavim kontakt sa Kristom u meni, da riječi koje ja govorim ne budu riječi čovjeka, 1 Petrova 4.11, nego riječi Božje, proroštvo u nadahnuću u ime Isusa Krista, da ono što govorim bude duh od duha i da vam daje život po Ivanu 6.63 i da vam po Ivanu 1.4 to, taj život bude svjetlo na vašoj stazi, da je osvijetli sve do konačnog cilja, do onog mjesta kojeg nam je Isus pripravio u očevoj slavi, gdje nas poziva svojom riječu, ali svojim svetim primjerom, i to po Ivanu 14, stihovi 2, 3 i 6. U ime Isusovo ja vas blagoslivljam. Ostavite si trenutak za sebe. Vrlo je važno da riječ koju govorim, 1 Solunjanima 2.13, ne uzmete kao riječ čovjeka, nego kao riječ Božju, jer tad, ako jest riječ Božja, ona odmah djeluje u vama koji tako vjerujete, i vi hoćete primiti prosvjetljenje, na tom svjetlu sagledat sebe i svoj život tamo gdje živite pogrešno i primiti snagu da možete hodat na tom svjetlu i uistinu hodat za Isusovim primjerom, jer to je jedina staza koja vodi u život. U ime Isusovo ja vas blagoslivljam. A sad riječ Božja. Ovo je objava 3.9.9, kako je primio Jakob Lorber i zapisao u nebeske darove, i direktno je povezana sa one prethodne dvije koje smo obradili, onu u Zadru o vrstama preljuba i onu na bračnom zajedništvu o svetosti braka i preljubnicima u sferi bračne ljubavi. I objava prije toga i objava 3.9.9 naziva svakojake vrste besposličara, svakojake vrste neradnika, bez posla čara, ljenčina u duhovnom, koji ne mare za svoju dušu, ne rade revno na svojoj duši i otud ne rade, ne mare i ne rade za kraljevstvo Božje u svijetu. Ono što mene brine jest to što je dobar broj ljudi koje ja znam unutar tijela misije takve kvalitete, i ja sam zbog njih zabrinut, i u zadnje vrijeme tu svoju zabrinutost izražavam javno i dokazujem slučaj kroz predavanja i seminare koje držim u zadnje vrijeme u negativnom odrazu onog kako bi trebalo biti, što je prije svega bilo i jasno pokazano u seriji seminara, ne samo predavanja, naziva budite imitatori oni koji su vjerom i ustrajnošću ili strpljivošću baštinili obećano, i to po Hebrejima 6.12. Zanimljivo da smo baš prvo predavanje na prvom seminaru u toj seriji imali ovdje u Varaždinu. Stoga ja izražavam zabrinutost zbog izvjesne kvalitete u ljudima koji se nalaze u tijelu misije, a i u cijeloj kršćanskoj crkvi, u svim vjeroispovijestima, koji, zbog čega sam zabrinut, ne vide opasnost u kojoj se nalaze. Ja sam im se obratio sad u Zadru,
kroz predavanje prema Jakovljevoj 4.4, preljubnici, zar ne znate, i pokazao sam da se to njihovo stanje i imanje grijeha naziva preljub, jer su ljubitelji svijeta više nego ljubitelji Boga. Time se promeću u mrzitelje Boga i zato imaju samo obličje pobožnosti, ali su se njezine čudotvorne sile odrekle. I njih se i toga treba kloniti. To je znak posljednjih vremena. Po drugom Timoteju, volimo te Isuse, i to 3.5. I također sad u Splitu, zadnji seminar, odsustvo čudesnog kod takvih ljudi nije potpuni vakum i praznina, nego odsustvo čudesnog znači prisutnost drugog duha ili duha antikrista, jer Krist je pomazanik. Stoga čovjek u kojem je Kristov duh jest pomazan i djeluje poput Krista na zemlji i propovjeda riječ u sili i prate ga ozdravljenja, znamenje, čudesa. Matej 4.23 i 24, Matej 9.35, Djela 10.38 i sva četiri evanđelja, volimo te Isuse, koja daju izvještaju o životu Isusa Krista na zemlji. Stoga ja hoću da razumijete odakle dolazi moja zabrinutost, i na sve to dolazi ova objava kao još jedan svjedok u kojoj neki odlomci u potpunosti odražavaju moju svjesnost o onome što vidim ispred sebe. Stoga budite opomenuti i upozoreni. Dakle, on naziva one koji ne rade za kraljevstvo, a pri tome se misli na svoj duši prije svega, i onda zbog toga što su radom na duši oslobodili duha, kroz djelovanje duha, time darove duha i rad za kraljevstvo u svijetu. I ljudi koji ne mare na taj način, Matej 6.33, za kraljevstvo koje treba biti na prvom mjestu iznad svega, se zovu duhovni besposličari, i nad njima je u riječi izgovoren sud. I ja sam tu da taj sud proglasim, da bi ih na vrijeme upozorio i pozvao na pokajanje. Stoga su moje namjere časne. Kao i uvijek, ako razumijemo zakonitosti božanske objave, prva rečenica nam otkriva njegovu namjeru i razlog zašto se objavljuje. A zadnja rečenica kao kruna objave ukazuje nam na ono što će se dogoditi na kraju ili što slijedi kad se sve ono što je u objavi ostvari, zašto nam i služi objava. Da nam pokaže zakoniti proces ostvarenja onoga o čemu govori u prvoj rečenici. Prema tome, volimo te Isuse, evo taman ste stigli kad ulazimo u objavu. Slušaj prvu rečenicu, jer ona određuje smisao objave. I sve dalje u objavi se odnosi na prvu rečenicu. Pa kaže, tko je besposličar? Jer on želi da mi razumijemo tko su oni u kršćanskoj crkvi, a pri tome mislimo na sve vjeroispovijesti, koji su neradnici ili besposličari za kraljevstvo. Jer nad njima je izgovoren sud. Koji sud? On nam otkriva kroz objavu, pozivajući se na svoju vječnu i nepromjenjivu riječ u Svetom pismu. Kaže, tko je besposličar, pa će požnjet odgovarajuću nagradu. Koju? Naime, nagradu onoga koji je zakopao svoj talenat. E sad ovdje moramo stati da bi razmislili. I ovdje primjenjujem ono što sam vas potakao da učinite u uvodnoj riječi. A to je da zatvorite oči i da ne mislite o čovjeku koji vam govori, nego onome što vam govori. Da bi osjetili snagu duha koji je u riječi, i da bi riječ na vas, jer vam je srce otvoreno, a vi žudite da vam se Otac obrati, da bi kroz tu riječ koju žudite, kad vam on kuca na vrata srca,
a vi ga propuštate kroz voljnost i žudnju da vam se obrati, da bi ta riječ mogla djelovati u vama prosvjetljuće i snažeće, da izbjegnete, ako se to vas i koliko vas se tiče, ovu otužnu sudbinu koja čeka one koji su besposleni za kraljevstvo. Pazi, tko je besposličar? Pa će požnjet odgovarajuću nagradu, naime, nagradu onoga koji je zakopao svoj talenat. E sad, da bi znali o čemu se radi, idemo u Evanđelje po Mateju, 25. poglavlje, gdje većina, vjerujem, znate, nalazimo tri slikovite poredbe o onome što će se dogoditi na kraju dana, kad Sin čovječi dođe u slavi Oca, u pratnji anđela nebeskih i sjedne na stolicu da bi sudio žive i mrtve. I kroz tri slikovite poredbe on ukazuje na stanje ljudi na zemlji, vjernika, i ono što će se njima dogoditi u taj dan. Ovo je druga poredba. Prva je o ludim i mudrim djevicama, to kasnije isto spominje. Druga je o talentima, a treća je o ovcama i kozama. Kaže ovako: doista, kao kad ono čovjek polazeći na put, dakle Matej 25 stihovi 14 pa onda do 30, dozva sluge i dade im svoj imetak. Jednom mu dade 5 talenata, drugom mu 2, a trećem mu 1, svakomu po njegovoj sposobnosti. Ne da je on dao jednome više, a jednome manje, on bi dao svima sve, ali ne može bez da ih prisili, nego onoliko koliko mogu primiti, a mogu primiti onoliko koliko žude ili koliko i njihova trenutna kvaliteta dozvoljava. Pazi, i otputova. Onaj koji je primio 5 talenata odmah ode, upotrijebi ih i stekne drugih 5. Isto tako i onaj sa 2 stekne druga 2. Onaj naprotiv koji je primio 1 ode, otkopa zemlju i sakri novac gospodarov. Nakon dugo vremena dođe gospodar tih slugu i zatraži od njih račun. Pristupi mu onaj što je primio 5 talenata i donese drugih 5 govoreći: gospodaru, 5 si mi talenata predao, evo drugih sam 5 talenata stekao. Reče mu gospodar: valjaš, slugo dobri i vjerni, u malome si bio vjeran, nad mnogim ću te postavit, uđi u radost gospodara svoga. Pristupi mu i onaj sa 2 talenta te reče: gospodaru, 2 si mi talenta predao, evo druga sam 2 talenta stekao. Hoće reći, duplirao je. Reče mu gospodar: valjaš, slugo dobri i vjerni, u malome si bio vjeran, nad mnogime ću te postavit, uđi u radost gospodara svoga. A pristupi i onaj koji je primio 1 talenat te reče, e on nas najviše zanima. Dakle, uzmite u obzir da ovdje Isus kroz sliku ukazuje ono što će se dogoditi u čovjekovoj nutrini sa kvalitetom koju ova slika opisuje u sudnji dan. Ovo su zakoniti procesi koji se prikazuju slikom, a događaju se u čovjeku. A ovdje kroz ovu objavu, gdje nema slikovitog prikaza, nas poziva na ovu poredbu i daje nam stvarnu praktičnu situaciju da bi razumjeli kako primijeniti ovu poredbu na svakodnevni život i tko su oni koji su zakopali talenat. Jer njih čeka nagrada ili sud koji čeka one koji su zakopali svoj talenat. A pristupi mu i onaj koji je primio 1 talenat te reče: gospodaru, znadoh te, čovjek si strog, žanješ gdje nisi sijao i kupiš gdje nisi vijao.
Pobojah se stoga, odoh i sakrih talenat tvoju zemlju, evo ti tvoje. To znači koliko je primio, s time ništa nije uradio i prikazao je sam ono što je dao, što mu je dao, bez da je išta s time dodatno učinio. A gospodar mu reče, slugo zli i lijeni. Molim vas da uočite lijeni i onda zli. I da je uz lijenost pripisano i zlo. Ne znam da li znate, jedan od sedam smrtnih grijeha je lijenost. Lijenost. I to ne samo lijenost u svijetu, nego podudarno i lijenost u duhovnom prostoru, gdje moramo raditi na duši i onda isto tako duhovni rad u svijetu. I iza te lijenosti je zlo. I nad tim zlom je izrečen sud. Ovdje u slici, a ovdje konkretno opisuje o čemu se radi. Pazi, a gospodar mu reče, slugo zli i lijeni, znao si da žanjem gdje nisam sijao i kupim gdje nisam bijao, trebalo je dakle da uložiš moj novac kod novčara i ja bih po povratku izvadio svoj s dobitkom. Uzmite stoga od njega talenat i podajte onomu kojih ima 10. Doista onomu koji ima još će se dat, neka ima u izobilju, a od onog koji nema oduzet će se i ono što ima. Slušaj sad sud u zadnjoj rečenici ove poredbe, a to je 30. stih Ivana, Mateja 25. A bez korisnog slugu izbacite van u tamu i ondje će biti plač i škrgut zuba. To čeka sve one čiju sliku imate na plakatu, a opis iznad. To je sud nad neradnicima za kraljevstvo Božje u duši i u svijetu za kraljevstvo Božje. E sad, o čemu se radi u istinu, možemo pročitati na drugom mjestu kod Jakob Lorbera, točnije u tumačenjima svetih pisama, gdje je ista poredba, nešto drugačija, ali ista poredba iz Luke 19, stihovi 12 i 27, ima ovako tumačenje. Dakle, tko je onaj jedan letargičan sluga i koji ne želi raditi sa minom koja mu je bila povjerena? Svejedno da li je mina ili, kako kažu, funta ili je talenat, dođe ti na isto. Pod tim čovjekom su naznačeni svi oni, a ovo se potpuno podudara s onime što ja primam, time gledam ispred sebe unutar tijela misije, a znam da je tako i u drugim crkvama, kod ljudi koji dolaze na bogoslužja i članovi su neke crkve i slušaju ili čitaju riječ Božju, ali je ne mare vršiti. I ne vide u kakvoj se opasnosti nalaze. I sa smješkom idu širokom stazom kao i ljudi ovog svijeta kojima su slične i koji će na kraju propast. Slušaj, taj jedan predstavlja one koji prihvaćaju i priznaju riječ Božju, ali su prelijeni da bi je vršili. Isto tumačenje imam ovdje i isto tumačenje daje Swedenborg i isto tumačenje imam i ja u srcu. E sad već vidite razlog za zabrinutost. Jer lako je slušati, lako je primat tumačenja na svjetlu mudrosti koja razveseljavaju čovjeka, jer mu u stvari daju nezasluženo i besplatno jedno duhovno blago. Ali kad bi on trebao to dijeliti drugima koji su u potrebi, kad se traži napor ili žrtva, previše toga njega veže i on to ne čini. I ti i takvi vjernici su beskorisni sluge, lijeni za kraljevstvo, i nad njima je izgovoren sud onoga koji je zakopao svoj talenat. A takvi su mnogi. Da li ovo razumijete?
paze. I to su oni u crkvi koji prihvaćaju i priznaju riječ Božju, ali su prelijeni da bi ju vršili. Stoga je od njih također na kraju oduzeto ono, ja dodajem, što misle da imaju, jer im je samo pohranjen u razum, ali nije dio njihovog života, što postaje tek kad vrše riječ ili žive po njoj. Stoga su oni samoobmanuti da nešto imaju samo zato što znaju i razumiju, dok u stvari nemaju, dok nije postalo dio njih, a postaje tek kad to žive ili kad vrše. I u toj mjeri i toliko oni ožive kroz riječ u kojoj je duh i život. Dok u protivnom, samo sa saznanjem, oni su obmanuti, zavaravaju sami sebe. Jakovljeva 1.22. Nastavljaju život po starome i na kraju propadaju, jer su isti kao i nevjernici koji nit znaju, nit priznaju, nit razumiju i ne mare, jer u konačnici niti jedni ni drugi nisu vršitelji riječi. Pazi, i od njih je na kraju oduzeto što imaju i dano je onome koji ima 10 funti ili 10 mina. Volimo te, Isuse. Zašto je to tako? Zato što su oni potonji, to jest ovi kojima je bilo dano 10 i onda su umnožili i onda im je bilo dano za to i još od ovih. To su oni koji su živjeli u potpunosti u skladu s mojom riječju i prema tome su u mojoj punini. To znači u punini gorljivosti i vatre. Prema tome su oni poput sunca u punom svjetlu. Ali oni koji nemaju tu vatru, a također ni svjetlo u sebi, nalikuju na planetu koja ne zrači svojim svjetlom, nego se svjetlo odbija od nju kao u naš mjesec. I kad se to svjetlo prestaje odbijat u tu planetu, a svjetlo ovdje od mene, oni na kraju završe potpuno u tami. Jedna masa koja putuje svemirom, jer su živjeli u obmani da su na svjetlu, dok su bili ozračeni sa svjetlom onoga koji uistinu svjetli. I to je opasnost koja vidim, a ljudima izmiče, dok nisu vršitelji riječi, nego samo slušatelji. Pazi, vidi, dakle, tko god ima samo, objašnjava dalje, jednu minu ili jedan talenat, je onaj koji priznaje riječ Božju, ali ga ona ne mijenja. On nema ništa protiv nje. Tome nasuprot. On misli da je predivna, istinita i dobra. Ali on ne želi postati potpuno aktivan sukladno njoj i govori. I sad ovo što govori je točno ono što ja vidim da životi ljudi govore čak i kad ne izgovore. I zato sam zabrinut, jer ih čeka sudbina onoga koji je zakopao talenat. Pazi izgovora, da. Pazi ovo izgovor. Da čovjek nije vezan za svijet i da ne mora činiti svjetovne stvari da bi mogao živjeti u svijetu, bilo bi preporučljivo živjeti potpuno u skladu sa ovom doktrinom, ali budući da moramo živjeti u svijetu, mi također moramo i pratiti svijet. Inače će nas isključiti svijeta kao zanesenjake, one koji su, riječ je nerd, to su ljudi koji su u svom vlastitom unutarnjem svijetu, koji nemaju dodir sa stvarnošću. Smatrat će da smo pukli, može, svijet će smatrati. I onda ćemo izgubiti našu čast i ugled u svijetu i ljudi će nas izolirati. A onda više nećemo moći raditi u svijetu, a to je nužno da bi mogli živjeti u svijetu. I nije li to što većina misle kad stanu nasuprot riječi koja od njih traži da je vrše, a to znači da promijene svoj način života kako su navikli živjeti u svijetu, i zbog toga što misle da je u stvari riječ obmanjujuća i da bi im nešto oduzela, ne dala,
oni riječ odbacuju, ako su je čuli, slažu se s njom i nastavljaju živjeti kao i svijet i smatraju se vjernicima i u stvari su neradnici za kraljestvo i besposleni su i zapostavljaju rad na svoj duši i ne mare za druge koji propadaju i čeka ih sudbina onoga koji je zakopao svoj talenat. I to je zašto sam zabrinut. Nastavljamo, vraćamo se na glavnu objavu, drugi odlomak. Dakle, možemo pročitati ponovo prvi odlomak. Tko je besposličar, pa će požnjeti odgovarajuću nagradu, naime nagradu onoga koji je zakopao svoj talenat. To znači, Swedenborg tumači, dana mu je riječ i sposobnost da je shvati i primijeni s riječi. O čemu smo govorili sad zadnjih predavanja na seminaru o poslušnosti, jer u svakoj riječi proširena verzija prijevode Luka 1.38 je prisutna sila da se ta riječ može i shvatiti i ostvariti u životu. Ali oni su to zanemarili. Nisu marili primijeniti tu riječ na svoj život. Dobro, svatko je obični besposličar koji se ne obazire na riječ života od početka do kraja. Čitajući ovu objavu, ja sam vidio da je vladajući princip u njoj, a to se otkrije tako da se vidi što se najviše spominje, i vladajući princip ili ono što vlada nad objavom, jer se stalno spominje, je vršenje ili nevršenje riječi i djelomično vršenje riječi, što je obmana da se vrši riječ, i to je ciljana grupa, to su mlačni. Nevršenje su hladni, vršenje cijele riječi bez da se bira što, kako nama odgovara, su vrući. To je upravo spomenuo. A oni koji su najviše obmanuti i kojih je najviše i ciljana su grupa, to su mlačni. Oni ne vrše cijelu riječ, nego samo ono što njima odgovara i što ih ne prisiljava da mijenjaju svoj život, nego da tim putem još unaprijede svoj stari svjetovan život. I oni su zakopali talenat. I njima će biti oduzeto i to malo što misle da imaju. I njih je većina u kršćanskim crkvama. I nad njima je izgovoren sud. Jeste sa mnom? Pazi. Svatko je obični besposličar koji se ne obazire na riječ života od početka do kraja. Niže ovo tumači i ja ću se niže tome više posvetiti. A upravo sam vam objasnio najveću obmanu. I ja imam istu objavu u srcu kroz godine, kao što je on ovdje objavio, a ja sam ovo pročitao prvi put prije tjedan dana. I to je još jedan svjedok. Još jedan svjedok, a kaže u Matej 18.16, neka se na iskazu dvojice ili trojice svjedoka temelji svaka tvrdnja. Svatko je obični besposličar koji se ne obazire na riječ života od početka do kraja, kako bi u sebi pronašao Jakovljev zdenac. E sad je to četvrto poglavlje Ivana, zgoda na Jakovljevom zdencu, volimo te Isuse, susret Isusa i žene Samarijanke, a zdenac, taj Jakovlje, predstava riječ starog zavjeta, a onda dolazi Isus i otvara riječ i Duh Sveti Božji se izljeva i onda ide život slova i slovo ubija, duh oživljava i onda je duh probuđen i onda je čovjek živ i onda mu ta riječ bude u njemu, probudi izvor vode koja teče u život vječni po Ivanu 4, stihovi 13 i 14. I to se događa kroz riječ, kad je pravo shvatimo i vršimo, i onda kroz vršenje riječi u sebi aktiviramo Duha Božjega i to postaje živi izvor iz kojeg teče voda živa za nas u život vječni. Pazi, svatko je obični besposlića koji se ne obazire na riječ života od početka do kraja, kako bi u sebi, kad čovjek u sebi pronađe Jakovljev zdenac u kojem se čuva živa voda za pravo krštenje u ponovno rođenje duha za život vječni, onda iz njega izvire duh, onda on postaje duhovan, duša mu sazrijeva, prima darove i onda radi za kraljevstvo.
jer iz njega teku rijeke žive vode. Ivan 7.38. Kao u mom slučaju. I to je zakoniti proces odrastanja u Kristu. Svi su besposličari koji još nemaju službu. To znači da ne rade valjano na svoj duši, da ne mare, da ne rade revno na svoj duši, što je preduvjet da se duh oslobodi, da se očituje kao dar, koji dar, mudre Ezekiel 18.16, otvara službu za čovjeka. Svi su besposličari koji još nemaju službu, jer nisu uzeli rad na svoju duši kao najvažniji, Matej 6.33. I nisu u sebe otkopali Jakovljev zdenac, da iz njega izađe živa voda, da oni nanovorođeni, kasnije kršteni u duhu, preplavljeni duhom, mogu raditi za kraljevstvo u svijetu, na što smo svi pozvani kao sljedbenici Isusa Krista. O čemu evo i sad ponovo govorim u seriji predavanja sa bogoslužja za NDDE, što sad izlazi i javno evo na YouTube-u, pod pitanjem, što je naslov zašto ja još nemam službu, gdje ovo isto i dokazujem. Ova objava je došla naknadno. Ova objava je došla naknadno i ja hoću da vi znate da ja imam istu ovu objavu u srcu, zbog čega će vam i ova objava biti živa dok tumačim. Idemo na treći odlomak i on je iznimno važan. Slušaj sad ovo. E sad govori o onima koji poznaju riječ, ali žive u svijetu i tamo su iznimno aktivne pod izgovorom kojeg smo čuli u ovom drugom tumačenju, slične poredbe iz Svetog pisma, iz Luke 19. I ti ljudi, a ja ih osobno znam, se prepoznaju po tome što su iznimno aktivne u svjetovnim aktivnostima. I zbog toga imaju malo ili nimalo vremena za ono što je najvažnije. Oni su besposleni za kraljevstvo. I oni to stanje žele opravdati i to je zabrinjavajuće i razlog za moju zabrinutost i ovu seriju predavanja i seminara koji su stvari odraz ogledalo negativnog stanja tih ljudi. I to da bi ih se razotkrilo, upozorilo, opomenulo i pozvalo na pokajanje dok još ima vremena. Jer takav život u svijetu nad sobom ima već izgovoren sud. A to je oduzet će ti se i to što misliš da imaš. Jer si zakopao talenat. Dakle, tko god želi steći mnogo zemaljskih dobara i puni aktivnosti u tom smjeru, on je najveći besposličar u mom kraljevstvu. Ljudi su toliko pali danas da oni ne mogu ni zamisliti kako je išta drugo moguće nego da su samo aktivni u svijetu. A vi znate da je to istinito. A kad bi znao i cijelo Sveto pismo ili ga poznavao od riječi do riječi na pamet, uočite što vlada nad objavom. Objava u riječi Svetog pisma i upute za život tamo, koje ti čuješ ili čitaš, čuješ u crkvi ili čitaš, i sad ih znaš, a onda iz ovog ili onog razloga ne mariš vršit ili primijenit na svoju dušu da sazrije i na ljude koji propadaju da se spase i izbave. I to su besposličari za kraljevstvo i izdaje ih život, jer nema ni darova ni službe. A to znači da ne rade na svoj duši. O, volimo te Isuse. A kad bi znao i cijelo Sveto pismo od riječi do riječi na pamet, time bi mu gore bilo kad bi i dalje radije čitao ono što činio, ono što svijet priznaje kao plemenito i časno. Time stalo mu je više do mišljenja svijeta i zbog toga, zbog brige ili straha od ljudi, ne mari primijeniti riječ, jer bi ga to izložilo i izgubio bi, kako on misli, mnoge pogodnosti. I tako postaje preljubnik i ulazi u kompromis sa svijetom koji je štetan za njegovu dušu.
Dakle, ovo su većina koji su u crkvama. Ovo. Nisu oni svjesni opasnosti u kojoj se nalaze. A kad bi znao i cijelo sveto pismo, od riječi do riječi na pamet, time bi mu gore bilo kad bi dalje radije činio ono što svijet priznaje kao plemenito i časno i u čemu se može vidjeti čista zemaljska korist. To znači ti ljudi nastoje opravdati svoje ponašanje kao časno i plemenito u Kristovim očima, ali u stvari je to laž i obmana, jer njima je više stalo do svijeta, time svog ugleda, nego do Krista, i oni samo to tako opisuju da prekriju svoju nevjeru i neljubav. Pazi. A u čemu se može vidjeti čisto zemaljska korist, ili ti ga ne žele izgubiti zemaljsku dobit. Jer znaju, ako počnu živjeti evanđelje, da će im se svijet preokrenuti na opačke. A toga ih je strah. I to ne žele. I o njima je ovo predavanje. A takvi su većina. I oni su u najvećoj opasnosti. Oni su mlađi. U čemu se može vidjeti čisto zemaljska korist, a on bi uzimao u obzir moju riječ. Slušaj sad ovo. Dakle, ovo je do riječ ono što meni odjekuje u duhu kad vidim takve ljude. Pazi. A on bi uzimao u obzir moju riječ samo u onoj mjeri u kojoj je povoljno u spoju sa njegovom svjetovnom aktivnošću, a zapravo odbacivao sve ostalo u njoj. I zato sam ja odlučio stisnuti ljude u nekoliko važnih uputa iz riječi Božje, da bi vidjeli koliko su stvari nevjerni, tvrdog srca i vezani za svijet. Da li ovo razumijete? Stoga to izgleda kao prisila, u stvari je zapovjed, a ja imam autoritet nad zajednicom zapovjedat na izgradnju, ne na rušenje. Drugim Korinčanima 10.6, volimo te Isuse, ali u stvari to prisila da stvarno stanje iz tebe, tebi nevidljivo, koje te stavlja u vrlo opasnu poziciju, izađe van pred tvoje oči i drugih u zajednici koji ti žele dobro, da te mogu na tom svjetlu opomenuti i upozoriti. Jer ovo ljudima izmiče. Ako ovako ostane, nad njima je sud. Svi ti su zakopali talenat koji nemaju službu. Koji talenat? Pa duha Božjeg svetog. Riječ Božju u kojoj je duh sveti Božji. Duha svetog Božjeg kojeg budi riječ kad vrše riječ. Nema drugog razloga. Ja znam da je ovo neugodno, ali ipak na izgradnju, i ko što volim reći u zadnje vrijeme, a kažem to u svojoj istinitosti i u ljubavi, Efežanima 4.15, za neke od vas, a pri tome ne mislim samo na vas, nego i na njih koji će kasnije slušati ili gledati, ovo je posljednja slamka spasa. Jer vam ovo nema tko reći. I to iz prostog razloga, zato što nema ovakve uvide, nema ovakvu dubinu, a i nije mi stalo. Da im je stalo, imali bi uvide. Pazi, vrlo važno, pa ću ponoviti. Tko god želi steći mnogo zemaljskih dobara i puni aktivnosti u tom smjeru, on je najveći besposličar u mome kraljevstvu. A kad bi znao i cijelo sveto pismo od riječi do riječi na pamet, ili slušao po cijele dane, bilo snimke, bilo propovjedi uživo, bilo čitao, kako god, i sve to znao, primio na znanje, nema otpor, prihvaćao to kao istinito, kao što većina čine, i slagao se s time, time bi mu gore bilo. Gore, to znači još mu je gore kad zna, ne vrši, jer mu je sud veći. Luka 12, stihovi 47 i 48, je zna volju gospodara, ali ne vrši, i kome je dano više, od njega će se tražiti više. Time bi mu bilo gore kad bi dalje radije činio ono što svijet priznaje kao plemenito i časno. I u čemu se može vidjeti čisto zemaljska korist. A on bi uzimao u obzir moju riječ samo u onoj mjeri, to znači samo kako njemu odgovara, samo da unaprijedi njegov stari način života, što ste već čuli u ovom obliku od mene više puta, u kojoj se, znači samo onaj dio iz riječi koja je povoljno u spoju
sa njegovom svjetovnom aktivnošću, a zapravo odbacivao sve ostalo u njoj. I to nerijetko uz, pazi, nerijetko uz slab izgovor, a izgovor je, pa gospodar nije mogao tako misliti. Recimo da staviš Krista i evanđelje prije obitelji, prije rodbine. Pa nije mogao tako misliti, pa mislim, pa moram voliti svoju obitelj. Pa mislim, to 100% nije tako mislio. I onda tu uputu odbaciš. Pazi, pa gospodar nije mogao tako misliti. A ako je mislio tako, on nije mogao poznavati ljude ili njihove potrebe, ili mislim, promijenilo se, sad su druga vremena i sad su druga pravila, niti je mogao ispravno planirati za njih. Mislim, moramo mi raditi to što moramo raditi, ko što ide izgovor, i to znači ne raditi ovo. E, to su besposleni. Kad kažeš, a čuo si, da li moram ovo, rekao si, ali neću ovo. Nema veze koji je izgovor, kako si i koliko obmanut. U konačnici nisi ovo. I to što nisi ovo, činite neradnikom za kraljestvo, jer si radnik za kraljestvo kad si poslušan tome ili vršite riječi. Ovo je trenutak kad kažete amen i onda vam procirkulira vam ponovo krv kroz mozak i vrati vam se život. Volimo te Isuse. Jer vam zanimljiva tema. Kažem ja, dobro, idemo na četvrti odlomak. Ali ja, gospodar, a to bi bio Isus Krist, kažem na ovo, dakle na njihove izgovore ili ti ga njihovo stanje koje se očituje u njihovim izgovorima, ali ja, gospodar, kažem na ovo, ja sam za tebe odredio u mom kraljevstvu ti svjetovna ljenčino onako kako ti ne bi htio da jesam. A to je da će ti plaća biti u kraljevstvu onoliko koliko si ovdje radio za kraljevstvo. Točno toliko. Pazi. Ali ti, najobičniji besposličaru, potpuno si kao ona budala koja je svoju kuću nagradila na pjesku. E sad misli se na kuću života. To je Matej 7, stihovi 24 do 27. To je čovjek koji čuje što Isus govori, ali ne vrši. Jel vidite o čemu govori? Ono što vlada nad objavom je riječ koju si čuo kao vjernik ili pročitao, ali iz ovog ili onog za tebe logičnog, a krivog, jer si obmanut razloga, ti ju ne vršiš. I onda si dalje obmanut misleći da je to u redu i da imaš ono što ti riječ donosi, samo ako je znaš i razumiješ. Dok si u stvari isti života što se tiče kao i nevjernici koji nit znaju, nit razumiju, nit su prihvatili tu riječ, jer ni ti ni oni ne vršite riječ. S tom razlikom da si ti još gori jer znaš, a oni ne znaju. I ti ćeš biti više tučen jer si znao volju gospodara, ali nisi mario vršiti. I sad takve naziva ludim ili glupim čovjekom, jer čuje njegovu riječ, ali je ne vrši. I kaže da je slika života takvog čovjeka u svijetu kao kad ne mudri graditelj gradi svoju kuću u kojoj će živjeti u vječnosti na pjesku. I pri najmanjem udaru elementarne sile ta kuća ne može izdržati i ona se ruši, i velika će biti njezina ruševina. I to je što čeka svakog nazovi vjernika koji na takvim temeljima čujem, a ne vršim, gradi svoj duhovni život. I kad umre, će se srušit, a on propada. I Isus ga naziva budalom. I ne možeš ga drugačije nazvati. O, volimo te, Isus. Jeste čuli ovo? Dobro, hvala ti, Isuse.
I, ali ti najobičniji besposličaru, dakle, besposličar koji ne živi po riječi i kroz riječ ne radi na sebi, i kasnije kad je kroz riječ sazrio, jer je vrši, onda radi kroz tu riječ u svijetu za kraljevstvo. I, ali ti najobičniji besposličaru, potpuno si kao ona budala koja je svoju kuću sagradila na pjesku, a kad je došla oluja, jaka kiša udarila u klimavu kuću, ona se odmah srušila i više joj se nije moglo otkriti traga kako i gdje je stajala. Tako će se i trag tvog kratkotrajnog postojanja zauvijek izbrisat, misli se na zemlji, jer si na zemlji za mene bio obični besposličar i nemarna slijepa budala, te bi radije sagradio kuću svog života na pjesku nego na stijeni. A mi razumijemo što je stijena ili kuća na stijeni, to je čujem Isusovu riječ i vršim je. I tako izgrađujem svoj život u njemu. Amen. O, volimo te Isusa. Dobro, prelazimo na peti odlomak. O, postoje ljude izuzetno vrijedni za svijet, koji danju i noću razmišljaju što da rade, kako da upravljaju svojim dobrima i kako da ih prerađuju tako da daju što veću dobit, i kako da ulože svoj mnogi novac na najsigurniji i najprofitabilniji mogući način. Slušaj sad, ovo je posebna jedna grupa, isto prepoznatljiva, i čak mi se mole da blagoslovim takvo njihovo poduzetništvo što je bogatije moguće. A onda, ko što ja volim reći, da bi umirili svoju savjest, slušaj, rečenica, upravo iz tog razloga da bi ih on blagoslovio u njihovim zemaljskim poslovima gdje im je život, upravo iz tog razloga također prakticiraju umjerena djela prividne ljubavi prema bližnjemu. No sve ih to ne oslobađa duhovne besposlice, a time suda. To su oni koji, kao što ćete se sjetiti, jer sam to više puta rekao, žive pogrešan način života, nisu se obratile, žive za sebe, oni su gospodari svog života, ne Krist, time đavo i dalje nad njima, i onda iz tog života čine tu i tamo kršćanska djela, ali nisu oni kršćani, niti će ih ta djela spasiti. I onda povremeno daju nekom siromahu novac, ali ih nije briga za siromahe, jer žive za sebe. I ponekad pomognu nekome i time umire svoju lošu savjest i nastavljaju dalje živjeti pogrešan način života za svijet, a ne za kraljevstvo. I takvih su pune crkve. I ako si ti takav, prijatelju moj, ovo ti je posljednja slamka spasa. Nemaš ti ovo gdje čut. Nit ovo, nit na ovakav način. Ovo je da se obratite. Ovo je metanoja serija. Ovo je, prijatelju moj, spasi se od suda koji dolazi dok još stigneš. E sad, ljudi su toliko propali, toliko su mraku, toliko obmanuti, a to je škrgut zuba i gusta tama, da je njima nemoguće u tom stanju, a znam jer pričam s njima, a znam jer im vidim lica. Lice tvoje sve govori kad te dotakne ova riječ. Oni ne mogu ni zamisliti kako je moguće onaj život kojeg on ovdje osuđuje zamijeniti za ovaj život kojeg on ovdje proglašava da bi nas blagoslovio. E to je znak koliko su ljudi daleko i duboko propali. Jer meni ne da nije teško zamisliti, nego ja to živim. Prema tome, čisto logično. Matej 6.33. Čisto logično. Matej 6.33. E, vidi, u to da bi pomogao takvim ljudima, gleda također seminar koji slijedi, biznis, jer vidite da je biznis.
Svi misle da će to biti kako više zaraditi. Ne, prijatelju moj, to je kako više uložiti u kraljevstvo, da bi onda bio blagoslovljen odozgo kao sluga kraljevstva. Sluga kraljevstva. Znaš, diplomatske tablice. Dok nemaš diplomatske tablice, nemaš diplomatski auto i nemaš diplomatsku plaću. Nemaš diplomatsku zaštitu, volimo te Isusa, ni diplomatsku kuću. Nisi ti diplomata, volimo te Isusa, ako poznaješ diplomatu. Ni tako dođeš tu i tamo počistit kuću ili na večeru kod diplomate. Diplomata si kad si diplomata. Jeste čuli ovo? Ovo je vrlo važno. Stoga biznis, za kingdom biznis, je obrnuto od ovakav biznis. A ovakav biznis, sav si u svijetu, ti si gospodar cijelog života, a time i posla i financija, i ni tvoj život, ni posao koji ti je život, ni financije ne služe kraljevstvu. Nego gledaš iskoristi Krista za sebe, kontekst objave i svega što vam govorim u zadnje vrijeme, objava je došla prije tjedan dana, kao drugi svjedok, treći, četvrti, peti, šesti, stoti u zadnje vrijeme, i onda ti iz tog krivog života daš nešto za kraljevstvo i to prijetvorno dobročinstvo ti umiri savjest dok nastavljaš sa smješkom šetat onom širokom stazom koja vodi u pakao. Je li vidite zašto sam zabrinut? Prijatelju moj, ako ti ovo vidiš, a važi za prijateljice, ti ćeš se zabrinut, najprije za sebe. Pazi. O, volimo te Isuse, sad ćemo ponovo pročitat. O, postoje ljudi, ovo je peti odlomak, izuzetno vrijedni za svijet, koji danju i noću razmišljaju što da rade, misli se u svijetu, kako da upravljaju svojim dobrima u svijetu i kako da ih prerađuju tako da daju što veću dobit njima. I mislite da takvi ljudi mogu razmišljati kao što ja razmišljam? Kako od 24 sata napravi 48 da ne zapostavim obitelj, da vas koji ste izgubljeni mogu voditi, a to mi nije prva služba, i da mogu što više riječi posijat u ovu obraslu njivu svijeta, da se što više njih spasi prije nego što dođe sud. I ja noću danju mislim o tome, jer mi je vrijeme najdragocjenija valuta. Kako od dva, i ide me nikad bolje, povećaje mi vrijeme. Za mene to najvažnije. Kako od 24 sata napraviti, šalim se, 48, ali 25 za početak. To niste do sad čuli. Evo, o tome ja razmišljam. I s time na pameti sam počeo držati seminare, maratone. Jedan dan, tri predavanja za redom. Tu sam uštedio, volimo te Isuse, dva dana. Amen. Amen. To je dva termina. Jeste čuli ovo? O, volimo te Isuse, a sve je riječ. Sve je riječ i po riječi. Ivan 1.3. I riječ je Bog, i sve što je nastalo, po riječi je nastalo, i ništa što je nastalo, bez riječi nije nastalo. A ja sam riječ. To je moja prva služba. Stoga vam je jasno da sam ja zainteresiran kako posadi što više sjeme na božanske riječi. To je Luka 8.11. Sjeme je riječ Božja. Ja o tome mislim po cijeli dan. O, volimo te Isuse. O, volimo te Isuse, hvala tebi Isuse. Slušaj, i koji danju i noću razmišljaju što da rade i kako da upravljaju svojim dobrima i kako da ih prerađuju tako da daju što veću dobit. I kako da ulože svoj mnogi novac na najsigurniji i najprofitabilniji mogući način, ali u skladu sa duhom kojeg je opisao. U to gleda biznis za kingdom business. Jer ovo je biznis, ali ne za kingdom business. I ako razumijete biznis ne za kingdom business, razumijet ćete moje časne namjere sa seminarom koji slijedi, biznis za kingdom business. O, volimo te Isus. I kako da ulože svoj mnogi novac na najsigurniji i najprofitabilniji mogući način. Misli se u svijetu, ali to vam nije najsigurniji i najprofitabilniji način.
Jer tamo uložiš, ali tamo moljac jede, volimo te i se, Đrđa nagriza i lopov krade, prijatelj moj, kad umreš ostane to ovamo i nema ništa u onoj tamo škrinjici, gdje je duhovno blago kojega moljac ne grize, rđa ne nagriza, volimo te i se, ni lopov ne krade. A ti si pozvan da radiš na tom blagu po Mateju 6 stihovi 19 do 21 i po Luki 12 stihovi 33 34. Amen. O, volimo, nisi ti pozvan samo da ovdje skupljaš, nego da s ovime što skupljaš ulažeš u kraljestvo, pa da te tamo čeka blago i to na nebesima. Slušaj. I čak mi se mole takvi da blagoslovim takvo njihovo poduzetništvo što je bogatije moguće. I upravo iz tog razloga, kojeg? Da bi im blagoslovio to poduzetništvo, da bi tu bili uspješni. Iz tog razloga također prakticiraju umjerena djela, skromna djela. Znate, od suviška, ne daj Bože da nešto riskira za kraljevstvo. Pazi, evo kad ste već tu, ja sam odlučio, evo sad, hvala ti se, sljedeće predavanje, jer sam gotov sa seminarom Važnost poslušnosti, održati na istu temu. Samo ona druga poredba, jer imam objavu i na tu temu i to je još nemilosrdniji što se tiče, ide još više detalja da opiše točno kako razmišljaju takvi i njima slični. I to na svim spomenutim društvenim položajima. Ne samo bogataši ovog svijeta, ali poduzetnici koji su u plusu, nego oni koji su i u crkvi, ali nisu radnici za kraljestvo, nego za svoj vlastiti džep i za svoju trbušinu i ne rade za Krista, nego im je to služba za njih same. Volimo te, Isuse. Neće li to biti veličanstveno predavanje? Još jedan svjedok. Pazi, upravo iz tog razloga također prakticiraju umjerena djela prividne ljubavi prema bližnjemu. No sve ih to ne oslobađa duhovne besposlice, a duhovne besposličare čeka sud, jer to je poveznica. Hoće reći, i dalje ste kao takvi duhovni besposličari ili neradnici za kraljevstvo. Božje u vama i preko vas u svijetu. E tamo gleda biznis za kingdom biznis. Volimo te, Isuse. I budući da vas to ne spašava od besposlice, onda vas čeka sud za besposličare. E to nije zdravo stanje. Dobro, prelazimo na sljedeći odlomak. I to šesti. Oni jesu i ostaju ipak dvostruki besposličari u kraljestvu života, jer još uvijek žele imati moj blagoslov povrh toga, kako bi im donio još više onoga, misli se u svijetu, što trostruko ubija duh. Jednom, jedan od trostruko, već u ovom svijetu, već su ovdje mrtvi, a onda će tamo biti mrtvi i onda konačno mrtvi. A već su ovdje mrtvi, to je trostruka smrt, a već prva smrt je ovdje, znate. O, volimo te, Isuse, jer njihovo, ovo je vrlo važno, njihovo određenje je svijet. Ja bih rekao, njihov Bog je Bog ovog svijeta. Matej 6.24, opet knjižica broj 68. Volimo te, Isuse, druga rečenica tamo. Pazi, jer njihovo je određenje svijet. I to ću ja, ova objava mi je došla, naravno, isto tako kao pomoć i svjedok za seminar. Nije problem u tome da radiš i da imaš, nego koje ti je određenje. Kome ili čemu sa time služiš. Jer kad si sluga gospodara Isusa Krista, onda si ti i sve tvoje i sve što činiš i sve što imaš sluga kraljevstva za njega. A ne moj, moje, meni, ti meni pomozi i evo te milostinja. Ne dajmo mi njemu milostinju. Mi smo ti koji smo u potrebi. Je li imate sliku i to? Stoga na van izgleda isto ono kad se slika ne miče. Kad se miče, vidi se po plodovima da li živeš za kraljevstvo ili za svijet. Ali recimo da zamrznemo sliku, izgleda isto. Ali iznutra nije isto, jer nije isti Bog kojemu služiš. Ako je Krist tvoj gospodar Boga, trebao bi biti.
A treba bi bit, Ivan 20:28. Onda sve tvoje i ti sam pripadaš njemu i on se koristi tobom za kraljevstvo u svijetu. E tamo idemo sa seminarom Business za Kingdom Business. Jer njihovo određenje je svijet, a sve drugo što se pretvaraju je laž. E ti su ljudi u velikoj opasnosti i za njih sam zabrinut, oni se pretvaraju. I sad kad sam ih ja odlučio stisnut, a ja to mogu. Za mene je samo bitno da sam ja pred Kristom čist. Da su moji motivi čiste. I ja sam ovlašten da zapovijed. Jer mi je dano da zapovijedam na izgradnju, a to je na izgradnju tvoju zajednice i kraljevstva i dijela, objava 1.9.5.4. I kad ja dam zapovijed, ja pri tome ne mislim tebe prisiliti, jer od prisiljenih nema ništa. Amen. Ja prisiljavam tebe da se očituješ sebi i svima oko tebe. Pa imam 2, 3, 4 svjedoka da ti kažu da možda dođeš k sebi kad dvojica i trojica ti kažu. Amen. Amen. I to je ljubav. Matej 18:15-17. Naravno, ovi koji su prisiljeni, oni su u krivu i onda se oni misle maknu da ih se ne razotkrije i misle meni kao da ja to ne znam dat primjedbu, ali su im primjedbe još prije nego sam krenuo već uračunate i sve su odbijene. Na te primjedbe sad, ja sam ih već uračunao prije nego sam krenuo i kad sam krenuo, a ti daješ primjedbu, sve se odbija. Amen. Jeste čuli ovo? Jel vi znate da ljudi koji ovo ne spoznaju, a sami ne mogu, nemaju svjetla u ovom stanju samovolje i krive ljubavi, da će propast? Nad njima je sud onoga koji je zakopao talenat. I ovo vam je ljubav, ovo vam je istina u ljubavi. Istina nije uvijek ugodna, ali oslobađa. Znate? Volimo te Isusa. Jer njihovo određenje je svijet, a sve drugo što se pretvara je laž. E, ta prijetvornost mlačni u crkvi, ta laž će ih koštati. Oni se pretvaraju da ljube Isusa, da ljube vas. Oni se pretvaraju. Nema taj ljubavi za tebe. Onaj koji nije predao život Kristu, pa nema on ljubavi za tebe. Ti si mu u interesnoj sferi. Ne može on imati ljubav, jer ljubav je Bog i od Boga. I ako ima ljubavi, mora biti ljubav Božja. A ovi prijetvorni, mlačni, nemaju oni ljubavi osim za sebe. Amen. Iz toga su oni tumorno tkivo na našim agape zabavama ili feštama ljubavi, Jude na 12. Pazi! O, volimo te Isuse, možete slobodno amenovat, pa će vam se riječ koja vam se sad sadi početi zalijevat sa milošću Duha Svetoga i jasnijeg shvaćanja. Pazi. I jer njihovo određenje svijeta, sve drugo što se pretvara u laž. Evo ga, sad ide, jasno ukazuje koji je vladajući princip objave. Oni su, pazi, oni ne žive prema riječi da bi vječni život za njih postao vječan ili život u vječnosti vječan, nego ako žive prema riječi u jednom ili drugom dijelu, dakle jedan ili drugi dio, oni to također čine samo radi svjetovne sreće. Dakle, biraju koju uputu će vršiti da bi im se do sadašnji život kojeg nisu predali unaprijedio. I nisu stvarno obraćeni ni predani za to program. Dakle, oni takvi ne žive po riječi, a pri tome misli cijelu riječ. Jer da žive, onda bi im Jakovljev izvor izbio vodu i oni bi bili prožete, očitovanja bi bila i imali bi službu. Ali budući da nisu predani i obraćeni, oni su prijetvorni i život im je laž i oni biraju što će vršiti, pretvaraju se kao da služe, a gledaju izvući svoju korist.
I zato vam je kršćanstvo u opadanju. I to je prilično zabrinjavajuće. Ja hoću da znate da je nad tim ljudima sud. Oni ne žive prema riječi da bi vječni život za njih postao vječan, nego ako žive prema riječi u jednom ili drugom dijelu, ili vrši jedan i drugi stih, oni to također čine samo radi svjetovne sreće. Pri čemu njihov duh prirodno već postaje potpuno mrtav u ovom svijetu. E, ta prijetvornost ti još više ubija duh. I zato nemaju službu. Jer svaki živ ima službu. Jer život se očituje. Ta voda teče. A ta voda je za sve. Nije Isus rekao, jednom je voda, a drugi, volimo te Isuse, iz pipe. Ne, ne, živa voda za sve. Pazi. Pri čemu njihov duh prirodno, već, ili ti ga možemo reći zakonito, to znači prirodno kao spontano zakonito, postaje potpuno mrtav u ovom svijetu. Volimo te Isuse. Ali ako je ovaj duh već mrtav u i za svijet, on je također vječno mrtav. Ako je već mrtav u svijetu, on će ostati mrtav i u nebu. Dakle, to izgleda kao da ja pretjerujem. Zato što stišćemo one koji nemaju službu, time nisu žive, time duh u njima nije živ i aktivan. I čista istina to jasno govori knjižica broj 17, Kristova crkva 1, 3. i 4. poglavlje. Obilježje Kristove crkve ili vjernika je djelovanje duha, sljedeće poglavlje, a to djelovanje duha koje obilježe vjernika su darovi duha i ti darovi su što on koristi, Isus, da kroz tebe može nastaviti djelovati u svijetu i to je služba. Stoga su ljudi koji nemaju službu stvari mrtve. Ili su na aparatima, ali nisu baš žive. Bili oni u svijetu, bili oni u crkvama, bili oni ispred ili za propovjedaonice. Volimo te Isuse. O čemu evo i na sljedećem predavanju na temu u seriji Kako vitar puše. A vidite kako vitar puše. Puše prilično. Pazi, sedmi odlomak. Pa takav časni, takvi, pazi, oni su svi časni i marljivi ljudi u svijetu. Ima neki koji nisu, ali to su relativno, ti ljudi se trude biti pošteni, ali toga neće spasiti. Nećete spasiti i otvoriti put u kraljevstvo ako se trudiš biti pošten i častan u svijetu. Jer tvoje srce nije pravo ako nisi predan Kristu. Ako ne svjedočiš za njega, to nešto gori o tvom srcu. Bit pošten i častan u svijetu i ne svjedočit za Krista govori da te neće spasit što si pošten i častan u svijetu pred drugima, jer nisi kršćani. Kršćani svjedoči. Kršćani ne može ne svjedočit. Kaže Pavle, jao si ga meni ako ja ne propovedam evanđe. Jao si ga i tebe. Isti bolje od Pavla. O, volimo te Isuse. Pa tako, na taj način časni i marljivi ljudi su ipak najveći besposličari za kraljevstvo nebesko. A tamo će biti gurnuti u krajnju tamu, jer će tamo biti vječni plač i škrgut zuba, jer su svoj talenat za nebo zakopali u brazde, kao na njivi, u brazde svijeta na način koji je bio užasno nemaran. Oni su zanemarili talenat sa uređenjem i prioritetima u svom životu na svijetu. Za njih sam, ako niste dosad čuli, ja jako zabrinut. A to su skoro svi koji ne mare za riječ i misle da je u redu. Nije u redu. To je u stvari van reda. Samo vršitelj riječi će biti blagoslovljene. Jakovljeva 1.25. A ne zaboravni i ljeni slušatelji. Samo tko vrši volju Oca moga koji je na nebesima, kaže Isus, će ući u kraljevstvo. A ne oni koji govore Isuse, Isuse, ili pjevaju pjesmice o Isusu, ili su obavili sve sakramente. Po Mateju 7.21.
O, volimo te, Isuse. Pazi, Isus je kralj. Točka. Prelazi na drugu klasu. Ima doista drugih besposličara koji ne čine ništa za svijet, niti za duh. Takvih je sve više u današnje vrijeme. To su takozvani odrpanci i skitnice, takozvane dangube, koji gaze po pločniku. Kad kaže gaze po pločniku, to znači vidiš ih stalno na špici. Gaze po pločniku, to znači dangube, i stalno su u gradu i šeću se i pokazuju se. Nit rade za svijet jer su ljenčine, a ne rade ni za duh jer su ljenčine. Volimo te, Isuse. To su takozvani odrpanci i skitnice koji gaze po pločniku i dangube, ili evo ovi koji su ne rade, nego gledaju se okoristiti na ovaj ili onaj način drugima ili državom. Ova klasa besposličara, iako prirodno nije prikladna za kraljevstvo nebesko, ipak je mnogo bolja od prve. Ovi koji su super aktivni u svijetu, duhovno gledano. Jer sad, oni su već daleko manje vezani za svijet od ovih prvih. A ono za što su još uvijek vezani, lako se potpuno obara siromaštvom kojih čeka. Jer takve ljude, budući da su lijene, čeka siromaštvo. Volimo te, Isuse, pa će ih to odvojiti od svijeta. I to im daje priliku da bi se otvorili za duh. Drugo, nemali broj ovih koji gaze po pločniku, a to su dangube, to je, ja mislim, najbolje dangube, pa onda skitnice ili oni kojih je posvuda, a ništa od njih. Dangube koji gaze po pločniku često imaju najbolje namjere i da kojim slučajem imaju sredstava, usrećili bi pola svijeta, a što najbolje, takvi si u crkvi. Znate, ne rade pa nemaju, ali da imaju, oni bi bili najveći dobročinitelji. Ali ne rade pa nemaju. Ali da imaju, oni bi najviše dobro napravili. Imaju dobro srce, ali ne rade pa nemaju. Ali da imaju, oni bi puno dobro učinili. Ali nemaju jer ne rade. O, volimo te, Isuse. Mi ćemo govoriti o takvima na seminaru Business za Kingdom Business. A ja sam čekao, ja sam morao čekati za ovaj seminar. Ko što znate, primjedbe, znam točno koje su primjedbe, i onda moram poraziti sve te primjedbe da mogu doći do srca. Znate. I onda sam morao čekat da imam sve što je potrebno da porazim sve primjedbe, i sad imam, zato držim seminar. I onda čekao sam Norvela. Zašto? On je bio bitan. Zato što on nije sluga u crkvi koji živi od crkve. On je biznismen. Stoga što govori o financijama, nije da bi zaradio, jer je multimilioner. Stoga kad govorim što on govori, onda govorim uz jednog svjedoka kojemu ne treba lova, nego govori o lovi za kraljevstvo, i tu pobijamo primjedbe oni koji govore da to govore samo oni koji hoće uzeti lovo crkve. On nikad ne uzima lovo crkve jer je multimilioner, i kad gradi crkvu, gradi svog posla. Volimo te, Isuse. Dakle, Norvel. Došao mu jedan čovjek i kaže da mu je sišao duh na njega, da ima Mojsijevog duha i da je ostavio posao i da će živjeti od vjere. Kaže, dobro da si došao, ja ću ti izagnati tog Mojsijevog zloduha, pa ćeš se zaposliti u svijetu, jer riječ Božja kaže, tko ne radi, neka ne jede. Jesi jeo danas? Jesam. Onda si još većem grijehu, jer pismo kaže, tko ne radi, neka ne jede. Ako nisi radio, nemoj jesti, krepaj. To je Norvel, malo on je grub, ali konkretan. Stoga ćemo imati i predavanje onima koji žive od vjere i onda ne rade u svijetu zato što su ljenčine, i na koji način pravo živjeti u svijetu, raditi uz rast da te Krist pošalje u službu i da onda živiš od evanđelja. Jer da bi ti živio od evanđelja, moraš propovijedati evanđelje. 1. Korinčanima 9.14. Da bi propovijedao evanđelje, moraš biti živ. Jeste razumjeli ovo? Jer ljudi moraju čut i moraju dotaknuti snaga, i mora se probuditi ljubav, i onda ljubav mora uzvratiti, od toga živiš, od ljubavi. Ali ako što ti govoriš nema u sebi duha ljubavi, krepaćeš od gladi kako i valja, jer zakon je, tko ne radi, neka ne jede. Zar nije Norvel veličanstven? Još jedan svjedok, objava 5.091, da ja mogu sve reći kao, a rekao vam je Norvel.
Stoga kad čujete, rekao vam je Norvel, čisto da znate ko vam je rekao. Možete slobodno amenovati jer ovo će neke spasiti. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Stoga ćemo se moliti za ove koji će živjeti od vjere i idu u službu, a nemaju duha, već krivog duha. Dakle, ne mali broj ovih koji gaze po pločniku često imaju najbolje namjere i da imaju sredstava usrećili bi pola svijeta, po njihovoj zamisli. Naknadna neimaština nerijetko ih čini najrjeđim ljudima koji mi se lako okreću, lako, jer je to klasa ovih, možemo reći, koji su poraženi u svijetu, pa im je teško i muka, ali nisu toliko vezani u svijet. I onda kaže, jer ovaj svijet nikad nije bio magnet za njihova srca. Nisu toliko ljubili svijet i bogatstvo, pa im se nije dalo. Znate. Treće, ti odrpanci, pod navodnicima, obično su prijatelji blaženstva i velikodušnosti. Hoće reći, lako im se odvojiti od 2 kune, jer to je sve što imaju. Da imaju 2 miliona, bilo im teže, hoće reći. I vole da im je dobro, o tome govori. Ovo je sve provjereno. Ništa što vam ja govorim na niti jednom predavanju nije, a da nemam ime i prezime ispred sebe čovjeka koji utjelovljuje princip. Dok vam ovo govorim, ja imam žive ljude ispred sebe. Vi znate da ja nisam od juče. O, volimo te Isuse. Pazi, ti odrpanci obično su prijatelji blaženstva i velikodušnosti i ako ih je siromaštvo koje slijedi ili neimaština koja je zakonita posljedica tog krivog načina života ogolilo za tako jaku količinu gluposti, volimo te Isuse, i ako je njihovo srce tako dubinski okusilo tvrdoću svjetovnih ljudi, onda se oni okreću puni gorčine protiv svijeta k mene. Jer jedan od razloga zašto su ljudi razočarani, povrijeđeni i ogorčeni protiv zla u svijetu je da im se svijet ogorči i da im se onemili. To je mudro uređeno. Može boljim putem, ali i to je dobro. Jeste primijetili da danas sve više zlih ljudi vidi da je zlo u svijetu i sve im je svijet manje drag jer je toliko zao. Više zao nego oni zli. I onda se i zli, što će kad je svijet toliko zao da i njihovu zloću nadjača, počnu okretati. Ili ima igdje nekog dobra. I to je dobro tolikog zla u svijetu gdje zlo prevladava zbog ljudi koji su zli. Nadjača ih zlo. I omrzne im se svijet koji je toliko zao. Je li razumijete zakonitost? O tome govori. I to isto očito. I ako je njihovo srce tako dubinski okusilo tvrdoću svjetovnih ljudi, onda se oni okreću puni gorčine protiv svijeta k meni. I ja kažem da će oni večerat za mojim stolom da se ispuni ono što su mi farizeji rekli. Sad je to na više mjesta, ne u ovom obliku jer je spojio, ali ja sam izdvojio Marka 2, stihovi 15 do 17. Evo, koji Mesija, ovako, je li ovo Mesija? Pa on ima posla sa griješnicima, carinicima, bludnicama i preljubnicama i sam je oskvrnitelj subote. Je li vi znate, a ja to promatram kroz vrijeme, da su bliže kraljevstvu takvi ljudi, bivši narkomani, bivši bludnici, griješnici, jer su iskusile zlo i ogadilo im se, nego pravedni u crkvama, koji nisu nikad tako griješili, koji žive religiozan, farizejski život. Provjereno. I zato Isus radije jeo s takvima. Oni su mu bliže, jer se u tom stanju prije i radije obrate, jer ono od čega se obraćaju im se zgadilo. Moglo i boljim putem, ali evo, najgorim putem, ali su bliže od ovih u crkvama koji su mlačni. Jel imate i ovdje sliku i tona? Ovo mi je zakonitost. Za koju su me mnogi pitali, kako je to moguće? Pa evo sad sam ti rekao kako je moguće, a njima sam rekao. Doduše u privatnim razgovorima.
Jer evo ga, kaže primjedba, pa ba, ovo će vam biti Mesija. Pa on jede, ima posla sa griješnicima i carinicima i bludnicama i preljubnicama i, a i sam je oskvrnitelj subote. Ne drži se, hoće reći, naših religioznih pravila, ko što ovi koji ližu oltare, kako se voli reći u narodu, za takve negativno. Znate, misle da onda oni i hoće zbog toga i ući u nebo zato što su napravili sve. I to znači oskvrnitelje subote. Ne drži se pravila. A Isus se baš nije držao tih pravila da bi im pokazao da to nije bitno, nego da je srce bitno. Pazi. Samo tome, kaže Isus, ne čini ni vrućim ni hladnim, i ja radim kako i što hoću i uvijek govorim svojim slugama. Budući da oni koji su pozvani ne žele doći, oni će također ostati vani zauvijek. Ali vi iziđite na puteve i ceste i uličice i dovedite koga god tamo sretnete, to jest cijelu otrcanu rulju, i nitko od pozvanih neće okusiti moju hranu osim ako se također ne nađe među otrcanom ruljom tamo vani na putovima, cestama i uličicama. E sad, ovo je jedna poredba koja je vrlo zanimljiva. Mi nju imamo naravno i objašnjenu u knjižici Gospodnje propovjede, ali nećemo, objasnit ću vam ključne stvari. Volimo te Isuse. Samo ćemo otvoriti da otvorimo cijelu poredbu Luka 14. Volimo te Isuse. Dakle, imamo Luku 14 16. stih i do 24. stih. On ih poziva na večeru, to je kroz riječ koju vršiš, sjedinjuješ se s njime i onda uživaš ono što je božansko, i to uživanje duše, onog što je božansko, je istinska hrana ili kruh s neba i živa voda. I sad on ih je pozvan na večeru u crkvi kroz riječ. I sad imamo ljude u crkvi. Ja ću vam objasniti 4 stvari zato što su jako važne. Tri izgovora i one koji su vani, koji su pozvani i koji će uživati večeru prije nego oni koji su u crkvi, koji su slušali, ali se nisu podložili i onda nisu ušli na tu večeru, nisu došli, nego su ostali doma i onda neće uživati njegove hrane. Dakle, a oni se odreda i posla slugu vrijeme večere da rekne uzvanicima, dođite, već je pripravljeno. A oni se odreda, počeli ispričati. Prvi mu reče, njivu sam kupio, valja mi poći pogledati. Dakle, svjetovna aktivnost zbog koje nemaš vremena posvetiti se riječi da bi promijenio sebe. Volimo te Isusa. Ovaj kaže, kupio sam 5 jarmova volova pa idem okušati, molim te ispričaj me. To su djela koja činiš u svijetu, kojima si se vezao za svijet. Djela koja činiš u svijetu, kojima si se vezao za svijet. Možemo reći da je to određenje svijet, poslove tamo i svakodnevne obaveze. Dakle, ti imaš određenje svijet i onda svijet koji te određuje. I živiš za svijet i služiš mu kao egipatskom faraonu, narod Izraela, i onda ne možeš vršiti riječ. I onda ovaj kaže, treći, oženio sam se. E sad, oženio sam se, to znači krivi osjećaj ljubavi i obmane. Ti si se vjenčao u sebi sa zlom i neistinom i zato ne mariš za dobro istinu. I to je stanje ljudi u crkvi. I kad si se vjenčao ovako krivo, ne možeš ti vršiti riječ. Jer ne mariš, jer ti je sve drugo bitnije. I onda si se ispričao. I ti nećeš okusiti večere ili nebeskog kruha i nećeš uživati vječni život. Ti u crkvi nećeš, vidiš što kaže, 24. stih, dakle Luka 14 i onda 16 do 24. Kaže vam, ni jedan od onih pozvanih neće okusiti moje večere. Večera je ono što večeraš, a ono što večeraš je ono što uzmeš u sebe. A ovdje večeraš njega ili uzmeš njegovo i postaješ božanski. Nećeš okusiti večer. E sad, ko su oni van? To su ljudi van crkve,
koji su bili u neistine, ali imaju nešto dobro u sebi. I koji se ne opiru riječi, jednom kad je čuju, shvate da je to krivo što su prije mislili činili, i oni se promijene, i oni će prije biti primljeni, nego ovi koji su u crkvi, podučavani, slušaju, ali ne žele promijeniti život, stalno se ispričavaju zašto neće vršiti riječ. Jer ona traži da se odrekneš svijeta, svjetovnih aktivnosti, da staviš kraljevstvo na prvo mjesto. Evo o tome govori, pa sam htio bar ovo osnovno protumačiti da znate o čemu se radi. I sad pazi, daje još jednu poredbu i izražava još jedno prokletstvo nad takvima, naziva ih besplodnom smokvom. Mi svi znamo tu nezgodu koju Isus ima, to je Marko 11, stihovi 12 do 14, gdje je prolazeći vidio smokvu, bio je gladan i onda je prišao, na njoj nije bilo ništa nego lišća i nije bilo ploda, i onda je izgovorio nad njom prokletstvo. Duhovno gledano, o čemu danas i ko što smo već više puta govorili, on izgovara sud nad onima koje predstavlja smokva, koji su sami sebe osudili takvim načinom života, jer je sud zakonita posljedica pogrešnog načina života. I to je prirodan čovjek, jer smokva predstavlja prirodnog čovjeka, kao vinova loza duhovnog, a maslina božanskog, i predstavlja u stvari stanje u crkvi ono vrijeme, u židovskoj crkvi, gdje nije bilo ni prirodnog dobra. I nad tim, nego samo inteligencija, samo znanje, samo spoznanje bez dijela. I on je rekao, vi ste prokleti. I zato ja nazivam prokletima, i možda ste čuli u jednoj propovjedi, volimo te Isuse, mislim da je to prva propovijed u seriji Zašto nemam službu, i ja sam isto rekao da su prokleti. I Norvel je rekao da su prokleti, da ih Sotona takve mlačne neprestano udara prokletstvom, i zato su bolesni, slabi, potlačeni, u neimaštine i već siromašni duhom. To je prokletstvo. I sad ih Isus ovdje takve besplodne, a to su lijeni za kraljestvo, besplodni za kraljestvo, bez ploda kojeg bi nijelo stablo tvoje duše, da radiš na duše, on ih uspoređuje sa besplodnom smokvom i kaže, vi ste prokleti. Besplodnost je prokletstvo. Ja znam da ovo ružno zvuči, ali to vam piše u pismu. Radi se samo o tome što ljudi znaju da piše, ali ne znaju primijeniti, ne znaju na koga se odnosi. Evo na koga se odnosi. Ali ti, trula smokvo, koja nisi nosila ništa osim lišća. Sad on kaže ovdje lišće dijela za svijet, ali u stvari su lišće. Lišće predstavlja inteligenciju, razum, spoznanje, primanje znanja, ali ne život, jer plodovi su život. Dobro, ali ovdje kaže dijela za svijet, zbog kojih nisi imao dijela za kraljestvo. Koja nisi imala, ti, trula smokvo, ništa osim lišća, tako da kad sam ti došao gladan, a on nije gladan smokve, nego dijela ljubavi, on je gladan tvoje ljubavi, ko što je svaki Kristov gladan ljubavi, ko što je svaki čovjek i onako gladan ljubavi. I stanje prokletstva je kad ti nemaš ljubavi za dat, nego stalno potražuješ. A ti samo potražuju vlastitom krivnjom, i to sam im nedavno rekao. Zašto vi stalno potražujete? Zašto stalno dolazite primit, a nemate službu, što je davanje? Jer ste prokleti. To je stanje prokletstva, kad si stalno u potrebi. Pa nije stanje blagoslova kad stalno dolaziš primat, to znači da nemaš. Blagoslove kad daješ. Djela 20:35, blaženije davat nego primat. Volim, je li ovo razumijete? A ljudi su stalno u crkvama, dođu slušat i ništa. To je stanje prokletstva. To znači da si potrebi, da nemaš. I ja sam ih pitao, dobro, dokle ćete samo slušati? To znači da nemaš. Kad imaš, izljeva se na druge. Blagoslov si za druge. To znači da si blagosloven. O, trula ili prokleta smokvo, volimo te Isuse, koja nisi nosila ništa osim lišća ili dijela za svijet, tako da kad sam ti došao gladan, nisi imala ploda čiste ljubavi na svojim brojnim granama, tako da sam se mogao zadovoljiti, tako da nisi imala ploda čiste ljubavi da sam se mogao zadovoljiti.
to me ne zadovoljava, ne usrećuje me, nije mi milo i to znači nisi me nahranio. Budi prokleta, jer nitko od vas neće nikad više uživat plod u kraljevstvu života. Takvih, naravno. Baš poput ove smokve su svi oni besposlećari za vječni život duha, koji su prvi ovdje opisani u ovom proglasu, hoće reći oni o kojima je najprije govorio u objavi, a to su zaposleni i aktivni u svijetu, pa nemaju vremena za ona istinska djela duha božanske ljubavi. To su oni koji na granama nemaju slatkog ploda nego samo lišće. Je li vi mislite da Isus zadovoljan time, što znači da se nahranio time, da ga je to ispunilo radošću? Pa naravno da nije. Pazi, baš poput ove smokve su svi oni besposlećari za vječni život duha, koji su prvi ovdje opisani u ovom proglasu, a i ova će im sudbina pripast ako u takvom besposlećarenju ustraju do kraja. Pa onda ja pozivam svih da se obrate i da ne budu besplodna smokva, da ne budu samo slušatelji. Jer to se odnosi specifično, generalno se odnosi na ovakve, specifično na židovsku crkvu ono vrijeme, na farizejstvo, na znam pismo i osuđujem te i tražim ti dlaku, ali mi nije stalo do ljudi, nemam ljubavi, ne poznajem duh pisma. Jeste primijetili da je od svih ljudi Isus jedino prema njima bio oštar? Jedino je njih vrijeđao, to jest naziva ih pravim imenom. Kad on njima rekao leglo zmijino, nije on njih uvrijedio, on je samo rekao što su leglo zmijino. Kad ih je nazvao okrećenim grobovima, nije on uvrijedio, samo ih je opisao kakvi su. To su najgori od svih ljudi koji znaju riječ i religiozni su i samopravedni i svih okolo osuđuju što nisu savršeni poput njih, ali nemaju srce za Krista. E, njihov je sud zakopanog talenta. Pa onda evo, budite opomenuti i upozoreni svi takvi, ako ih ima, ima ih sigurno. Ako ne ovdje, onda među onima koji slušaju. Volimo te Isuse. I treća vrsta besposličara, treća spomenuta i zadnja, a onda ide finale. Treća vrsta besposličara u mom kraljevstvu također su mnogi svjetovni učenjaci, možemo reći filozofi, pametni od ovog svijeta, koji čitaju da bi naučili silne knjige, doktori možemo reći, magistri, ostali, čak i teolozi i tako. Hvala ti Isuse. Treća vrsta besposličara u mom kraljevstvu također su mnogi svjetovni učenjaci u svim vrstama tema i podtema i predmeta i podtema, a među njima uglavnom plaćeni učenjaci kojima je to posao. I samo rijetko koji su učenjaci isključivo radi same znanosti, jer žele znati, jer uživa u stvaranju, pa ih zanima kako to funkcionira. Ima i takvih, možemo reći, ljubitelja prirode, a u tome vide stvoritelja, a i ne znaju možda što ljube i zašto ih to oduševljava. Takvi su rijetki, drugi su na plaći. Pazi, oni uglavnom nalikuju na lude djevice. Sad je to druga slika iz Mateja 25 i to prvih 13 stihova. To je još jedna slika onoga što će se događati na sudnji dan u ljudima. Jer to je sud nad ljudima prikazan u slici. I jedna kvaliteta ljudi, ne kvaliteta, su lude djevice. To su oni koji su proveli život u saznavanju, ali nisu razvili ljubav. Njima nedostaje ulje ljubave. I oni neće moći od drugih primiti. Nit će im to otvoriti vrata u kraljevstvo, jer vrata u kraljevstvo otvara ljubav, jer to je kraljevstvo ljubave. I svo to znanje i sav taj napor da budu sa više diploma i da budu učeni, pametni, da od toga žive, i ko što sad objašnjava, morali smo u svijetu, pa dok smo u svijetu, pa moramo živjeti od svijeta i tako, pa ćemo kasnije onda od ovog
Kasnije ćemo se posvetiti tome, ali on ima i za njih poruku. Kaže, oni uglavnom nalikuju na lude djevice koje su otišle kupiti svoje ulje tek kad se mladoženja već približio kući, i koje su onda tražile ulje kad je mladoženja, to je Isus koji je došao, već bio zaključao sva vrata. Kad se vrata zaključaju, to znači da nema komunikacije između van i unutra. To znači između tebe takvog kojeg opisuje naziv luda djevica i Krista koji je u kraljevstvu, i oni koji su u kraljevstvu zbog Krista koji je u njima, kralja. To znači da takav način života ne uspostavlja kontakt, vezu, što je uvjet da uđeš u kraljevstvo. To znači da ćeš čut ne poznajem te. A ne poznaje te ne zato što te ne poznaje tko si, što si, kakav si, koje ti ime, nego tvoja nutrina i njegova nutrina, tvoja kvaliteta i njegova kvaliteta, tvoja nekvaliteta i njegova kvaliteta su nepodudarne, nema komunikacije, ostaje razdvajanje i ti si van, a on je unutra i ti si luda djevica. Ne možete razum spojiti sa srcem, božanskim srcem ljubavi. Ne može. Već bi se mi svi spojili da je tako. Amen. Pazi. Kažete vi, dok živimo ovdje moramo raditi što svijet hoće, da kruha imamo. To kad kažu, pa od čega ćemo živjeti? Kad poslije budemo tamo, misli se u duhovnom kraljestvu, naime, kad je netko tamo, onda ćemo učiniti ono tamo. Onda ćemo, kad smo u kraljestvu, raditi što je potrebno za kraljestvo. E, tad ću ja, gospodar Isus, reći, e, onda će biti prekasno. Jer tko ovdje ne pita, ili moli, ne traži i ne kuca, neće mu se otvoriti ni tamo, osim vrata tame. Tko ovdje nije molio i tražio i kucao, neće mu se tamo otvoriti, osim što će mu se otvoriti vrata u kraljevstvu tamo. I to je što čeka sve ljude koji samo uživaju u saznavanju, koji samo čitaju da bi bili pametni, učeni pred drugima i od toga sebi napravili mjesto u svijetu, i troše vrijeme na stalno unapređenje u svijetu, volimo te Isus, i na to provedu život da bi imali što veće diplome i kroz to što veću plaću, i zanemaruju u potpunosti kraljevstvo i rad na vlastitoj duši. E, za njih, jer nisu ovdje kucali, nisu imali kad, nisu ovdje molili i tražili, će ona vrata u kraljevstvo ostati zatvorena, a otvorit će im se vrata u kraljevstvo tame. I evo zadnja dva odlomka, 16. i 17. kaže i zaključuje, ono što je svačija stvarna ljubav, ono što ti je stvarno u srcu, kako ti je stvarno srce, e, to će biti i njegovo vječno onostrano, tako će uživati život ili smrt u onostranom. Što si ovdje ljubio, to će te tamo dočekati. Volimo te Isuse. Ovo kaže onaj koji je izrekao sud. Zaključuje kako je počeo sud nad besposličarima za kraljestvo. I morate shvatiti da postoji sud, i tko govori i zašto govori, jer nas opominje. I dok nam govori, imamo se vremena pokajati. Ovo vam govori onaj koji je izrekao sud, bilo za život ili za smrt. I taj sud je izrekao u svojoj riječi, vječno nepromjenjivo. Dakle, nije ovo nešto novo. Ovi me nas podsjeća na sud koji je već izgovoren u njegovoj riječi, Svetog pisma. Ali mi ili ne marimo i ne razumijemo zato što ne marimo, i onda mislimo da nas se ne tiče. I zato nam opet iznova govori, bilo kroz objave, bilo kroz probuđene sluge. A i ti bi mogao biti jedan od njih, jer potreba je velika. Volimo te Isuse. Evo, ja vas blagoslivljam u ime Isusovo, a vi budete opomenuti i upozoreni. Amen.